Dobar dan, djeco. Ovdje je učiteljica Sandra. Došla sam malo da se barem čujemo, ako se već ne vidimo, i da s vama malo prođem ovo što smo danas učili. Naša TV učiteljica Đurđa je s vama radila slovo nj, pa bi vam ja samo ukratko voljela reći da budem ovako snimala videe kada ulovim priliku i onda ćemo lijepo zajedno prolaziti. Samo vam želim reći da slobodno stisnete pauzu ako idem prebrzo i slat ću vam ovako riješene stranice da možete zajedno sa mnom rješavati i provjeravati. Ali ako vam idem prebrzo, stisnite pauzu pa pustite dalje da ide video kada budete spremni. Želim vas podsjetiti da kada radimo lijepo polako, koncentrirano, naravno s našiljenom olovkom, jer sa tupom olovkom možemo samo ružna slova pisati, a nama trebaju lijepa slova jer učimo. Ovako, slovo nj, želim samo prvo da prođemo prstićem po slovu nj, onako kako ćemo ga pisati. Sastoji se od dva glasa, od glasa n i glasa j. Prođimo po njemu dolje, prema gore i prema dolje. Imamo još jedno slovo nj, prođimo prstom po njemu, tako, gore i dolje. Sastoji se od slova n i od slova j. To je bio naš prvi cvjetić, sada idemo na drugi cvjetić u kojem treba nacrtati biće ili stvar prema mjestu glasa, odnosno slova nj u riječi. Ovdje trebamo nacrtati riječ, odnosno biće ili stvar gdje se slovo nj nalazi na kraju. Ja sam nacrtala jednog konja, mogu ga malo i popraviti, ovu grivu ću popraviti. Eto konjić, mogu mu njuškicu dodati. Ovdje u drugom pravokutniku imamo zadatak nacrtati biće ili stvar gdje se slovo nj nalazi u sredini. Ja sam nacrtala jednog snjegovića. U trećem pravokutniku trebamo nacrtati biće ili stvar gdje se slovo nj nalazi na početku. Vidite ovaj tu kružić. Ja sam nacrtala jednu njivu. Za one koji ne znaju, njiva je tako jedno zemljište, jedna površina koju obrađuju ljudi najčešće pomoću traktora. Ja sam ga nacrtala kakvog takvog, vi ćete sigurno to malo bolje. Ja već sam nacrtala tu jednu oranicu. Jel da, njiva ili oranica. Ovdje se kasnije siju i sade razne biljke. Idemo na sljedeći zadatak, proći ćemo ga zajedno. Čitamo, stavljamo prst na početak i čitamo. N kao naočale. Još jednom. N kao naočale. Pogledajte, i mravac nam je došao. Svi su se povukli ovdje u kuću jer je vani hladno. I traže hranu. A meni ne smetaju, neka putuju. J kao jabuka. Još jednom. J kao jabuka. To su dva slova N i J, od kojih se zapravo sastoji slovo nj. Izgovorite sa mnom. Nj. Ovdje imamo dva retka koja smo ispunili slovom nj. Neki od vas već jesu, a neki tek ispunjavaju. Ja ću vas samo podsjetiti. Kada pišemo kako spada. Prvo, pogledamo koliki je razmak između ovih slova. Ovaj razmak, ovaj, vidite? Ja pokušavam održavati isti takav razmak kada pišem dalje. Znači, pazim na razmak. I ispisujem cijeli redak slovom nj. Prvo, pratim crte na prvome slovu, dolje. Ovdje je išlo gore. Ova crta ide gore. Idemo na ovo, malo bolje. Znači, dolje, crta, srednja crta, dolje, kosa, gore i slovo j dolje. Pazite, slovo j ne ide skroz do crte. Idemo sad podebljati ovo. J. Podebljavamo ovo slovo nj. I ispunjavamo cijeli redak. Ako nešto nije ispalo dobro, ako nisam zadovoljna nečime, uzimam gumicu i brišem. Na primjer, ova crta nije dovoljno ravna. Brišem je
Dobro pobrišem da se tragovi ne vide i radim je ponovno. Evo ga. Znam da je teško pisati u ovim knjigama jer se pa ovako stranice presavijaju, ali napravite najbolje što možete. Sviđa mi se ono što naša učiteljica Đurđa s vama radi na TV školi, a to je da uzima jednu bojicu i zaokružuje slovo za koje misli da joj je najbolje ispalo. Pa tako vi isto uzmite bojicu i zaokružite slovo koje vam je najbolje ispalo. Ispisala sam i redak s malim slovom nj. Pogledajte ovdje. Pazite, u malom slovu nj slovo j ide skroz do crte. Idemo zajedno proći po njemu. Dolje, zaobljena crta, mali zavijutak na kraju i slovo j, pazimo da dodamo točkicu. Gledajte gdje je smještena točka. Ona nije gore, nije dolje, nije sa strane, nego točno iznad slova j. Sljedeći zadatak je pročitati ove riječi i rečenice koje se nalaze ovdje dolje. Stavimo prstić na prvu. Njuška. Druga. Njiva. Treća. Njihova je knjiga tanka. Idemo još jednom. Njihova je knjiga tanka. Pogledajte. Ova tu rečenica napisana je malim slovima. A zašto je ovo prvo slovo veliko? Zato jer početak rečenice, odnosno riječ na početku rečenice, uvijek pišemo velikim početnim slovom. A ova rečenica na kraju ima jednu točku. Kako zovemo rečenicu koja na kraju ima točku? Ko se sjeća? To je izjavna rečenica, jer mi smo izjavili da je njihova knjiga tanka. Prelazimo na drugu stranicu, na stranicu 7.1. Ko je napisao, slobodno neka si provjeri pomoću ovog mog videa. Ovako. Ovdje je bio zadatak pogledati sličice i napisati riječ koja je slična ovoj ovdje riječi. Pročitajmo zadatak. Promotri primjer i napiši slično. Čitamo nekoliko puta, zato jer kada nam zadatak slučajno nije jasan, važno je da ga pročitamo više puta. Promotri primjer i napiši slično. Ovdje imamo smijanje, odnosno imamo dvoje ljudi koji se smiju, a riječ koju smo napisali je smijanje. Ovdje imamo dječaka koji se penje, a riječ koja će biti napisana je penjanje. Ovdje jedna gospođa kuha, pa ćemo napisati kuhanje. Sada imamo riječi smijanje, penjanje, kuhanje. Ovdje imamo djevojčicu koja svira. Prepoznajete li instrument koji svira? Ovaj instrument zovemo saksofon. Pogledajte djevojčicu, pokraj nje ćemo napisati što ona radi. Napisat ćemo sviranje. Sviranje. Prelazimo na sljedeći zadatak i to će biti zadnji danas. Čitamo ga zajedno, može? Prstić na cvjetić i čitamo. U čarobnoj kutiji mogu biti samo stvari ili bića koja imaju slovo lj ili nj. Spoj crtom što sve može biti u kutiji. Pa sam ja tako ovdje spojila Snjegovića jer ima slovo nj. Snjeguljicu jer ima slovo nj. Aha, ovo nije Snjeguljica, oprostite. Možemo možda Kraljevna, može biti Kraljevna jer ima slovo lj. Onda ovdje imamo jednog. Patuljka, patuljak ima slovo lj, spojila sam. Ovdje je Snjeguljica, ona u sebi ima slovo nj. Ovdje je pahulja ili pahuljica koja u sebi sadrži slovo
lj. Ovdje je jedna kraljica, a ona u sebi sadrži, ta riječ u sebi sadrži slovo lj. Kraljica. I ovdje imamo peraje. Peraje nemaju niti slovo lj, niti slovo nj. Evo ga, djeco, to bi bilo to. Želim vam lijepi ostatak dana.